Evo, jel se možda vidite na nekoj ofanzivnijoj poziciji kod izbornika možda za ovu akciju u Ligi nacije? Da, propustio sam zadnje tri utakmice, nisam igrao, odnosno četvrtu sam bio na klupi. Imao sam ozljedu kvadricepsa, nije bila velika, međutim nismo htjeli previše riskirati, tako da sam odigrao zadnju utakmicu oko 23-24 minute. Mogu sam vjerovatno utakmicu prije nešto ući, međutim, kažem, nismo htjeli previše riskirati ništa, sve je dobro, sve je u redu, spreman sam. Par pogodaka, a na pitanje mogu odgovoriti šta, da to morate pitati izbornika, ja ću se staviti u službu u Momčari kao i uvijek, jednostavno ovo je reprezentacija, svi moramo gledati isti cilj. Možda prema hrvatskom reprezentativcu i kako s druge strane komentirate Livajinu reakciju koji je krenuo prema tribinama, sedmi ovako možda pokušaj verbalnog obračuna sa nekim od gledatelja? Evo mogu ja odgovoriti na to, mislim da jednostavno ova reprezentacija, imamo slogan family, tako da mi osuđujemo svakako i takve postupke prema hrvatskom reprezentativcu, pogotovo zato što ima djece koji su došli gledati svoje idole na trening hrvatske reprezentacije. Mislim da mi pokušavamo i želimo biti najbolji uzor njima, a tako s druge strane mislim da i stariji, to jest roditelji moraju pokazati kako se treba raditi i činiti dobro. Vi možete prokomentirati onda Livajinu reakciju, je li trebalo da će njegove reakcije? Ne bi ja komentirao ovaj taj slučaj, svi se pričamo o tome, a mislim da je Jura sve rekao, mislim da to nije ni vrijeme ni mjesto za takve stvari da se radi, pogotovo jel, gdje god da dođemo, imamo predivan doček, puno djece dolazi, mi jesmo obitelj, svi smo skupa, svi smo zajedno i zato takvi incidenti nam ne trebaju. Ne bih htio previše više pričati o tome, prošlo je sve u redu.